Brojevi korona zaraženih nam opet rastu, zaočekivati je da bi nam stožer mogao pooštriti mjere. Cjepiva fali, a najviše imamo AstraZeneca, cjepiva koje je stopirano u desecima europskih zemalja zbog sumnjivih smrtnih ishoda. U Hrvatskoj AstraZeneca preporučaju starijima od 65, a u ranije spomenutim zemljama upravo za njih je bila preporuka da ne primaju AstraZeneca. U razgovorima sa našim starijima često se čuje, ako neće Angela Merkel, neću ni ja. I dok se među ljudima stvara nervoza i napetost, naš glavni epidemiolog koji bi trebao smiriti strasti i objasniti ljudima što se događa ne odgovara na novinarske pozive, ani poruke, iako na odbijene pozive automatski šalje, molim šaljite poruku. Doktore Lakiću, ne znamo je li vam pun kufer novinarskih upita ili jednostavno nemate ništa za reći ili vam se samo ne da, ali ignoriranje sigurno nije pravo rješenje. Novi postav umjetničke galerije pod nazivom Pogled u kretanja djela i zbirke otvoren je za javnost, a obuhvaća vremensko razdoblje od početka moderne umjetnosti do suvremene umjetnosti na dubrovačkoj i hrvatskoj sceni. Po završetku izložbenih projekata Usporavanje Lovra Artukovića i Katarine Lamot Kusijanović izložbenog projekta Mezura, otvorila se prostor i mogućnost te smo priredili izložbu Pogled u kretanja s dijelima iz zbirke umjetničke galerije Dubrovnik, na kojem su radile kustosice umjetničke galerije Dubrovnik, muzejska savjetnica Rozana Vojvoda, viša kustosica Petra Gološić i kustosica Jelena Tamiđija. Nastojim uvijek iskoristiti priliku i prikazati djela iz naše bogate zbirke. To nam ponekad naša dinamična programska djelatnost ne omogućava, a zapravo evo, svaki trenutak koristimo jer ta djela itekako zaslužuju biti prikazana. Odmah na ulazu dočekuju nas radovi dubrovačkih umjetnica, a na prvome katu presjek je izabranih djela suvremenih umjetnika. Imamo se na katu gdje je predstavljeno suvremeni izričaj u kojima dominira dubrovačka vizualna scena. Također su predstavljena tri internacionalna autora ovoga. Dakle, riječ je o djelima koje se baziraju na konceptualnim kretanjima, kao što je djelo Slavena Tolja, Boža Jurjevića, Paska Budželeza, o razvoju likovne struje, svijesti u suvremenom dobu, koje možemo pratiti u djelima Ivone Vlašić, Ivane Selman i Viktora Daldona, Skvrceje, Ivone Šimunović, Dubrovke Lošić, predstavljena je duboka portretistika Ane Opalić, Mare Bra, zastupljeni su posljednje fotografije Pava Urbana, rad Katarine Lamat Kusijanović, dakle, zastupljen je rad Katarine Ivanišin Kardum i Anabel Zanzen u samom početku izložbe ovoga. Jako je važno za naglasiti da je većina umjetnika zaista nakon izložbi i mimo toga donirala zbirci moderne i suvremene umjetnosti dijela. Neki su manje više otkupljeni, ali uglavnom reći o donacijama. Također imamo predstavljeno djelo Jasenka Rasola, suvremenog majstora hrvatske fotografije, koji je također donirano nakon jedne izložbe, te u jednom od pregradnih boksova imamo 10 fotografskih slika Mladena Tudora, nastale 50. i 60. godina. Njega smo u zasebni dio stavili, kao i dijela Roberta Farbera, američkog suvremenog fotografa Njujorčanina, koji je donirao 92 roda galerije. Izložili smo na ovom katu i dvije fotodokumentacije rada Jana Fabra, suvremenog belgijskog autora, koji je tu imao on je multitalentirani autor, koji ima dvije izložbe. Dakle, u crtežu plavom kemijskom olovkom marke Bic, abstraktom on motava dvorac. Tako da imamo dvije fotografije dvorca u tami, dvorca u svjetlu. Zaboravila sam još kod suvremenih autora koji se
služe i medijem slikarstva, napomenuti Tinu Gverović, njen rad, te konceptualnu fotografiju Ivane Pegan. Znači, zbirka potencijalno rasa, sad živimo u teškom dobu kad je mogućnost otkupa gotovo i isključena, ali je jako bitno da galerija posjeduje određenu skupinu umjetnina izrazite kvalitete, kao što je u ovim dijelima riječ, koje su, mislim, tu su naše predstave, na primjer Ana Opalić i Tina Gverović predstavljaju Hrvatsku na bijenalu u Veneciji, samim to biva izbornik bijenala, nebitno, u svakom slučaju riječ je o dijelima koje ne da prelaze lokalno i nacionalno, nego imaju internacionalni izraz. I ta jedna kreirana scena tog izraza od kraja 80-ih do danas je prepoznata i u Hrvatskoj i u svijetu, a na to bi trebao biti ponosan grad koji zaista ima izrazitu kvalitetu produkcije suvremenog izričaja, koji se referira na mnoga pitanja, na težinu čovjeka, na okolinu, na položaj u društvu, na socijalne tematike, na individualne unutarnje tematike, metafizička promišljanja, filozofska, socijalna i tako dalje, ali uvijek prisutan taj jedan univerzalni govor koji tu u srž umjetničkog dijela, zato kretanja. To dijelo možeš promatrati, u njemu su kretanja zaustavljena, ali vječna i nepromjenjiva. A opet kretanja kroz cijelu izložbu vidjet ćete kronološki kroz cijeli period tog jednog nacionalnog glasa i na nacionalnom hrvatskom stvaralaštu pod kojim podrazumijemo i to u dubrovačku likovnu scenu. Na drugom katu susrećemo se s avangardnim pokretima i tendencijama umjetnosti do 70. i 80. godina 20. stoljeća. Na drugom katu umjetničke galerije Dubrovnik nastavlja se postav. Naime, kako smo već i najavili, zapravo obrnuti smo kronološkim redoslijedom krenuli, tako da u ovoj prvoj prostoriji nas očekuju avangardni pokreti 50. i 60. godina, prije svega Exit 51, odnosno eksperimentalni atelje, zatim Gorgona i nove tendencije. To je bila zapravo manifestacija u Zagrebu koja se održavala neprekidno od 61. do 73. godine i koja je nekako tu avangardu na kraju i valorizirala i kontekstualizirala u tom periodu. Vrlo je važno, kao što smo već rekli, uzeti u kontekst napravo umjetnine koje možemo vidjeti ovdje u G1, kako mi interno zovemo, a to je kontekst, znači, zabranog socijalističkog režima gdje su postali određeni uputci kako bi umjetnost trebala izgledati, no međutim ovi umjetnici, oni snažno reagiraju na to i oni rade jednu vrstu, možemo tako reći, futurističke umjetnosti, znači oni svi se priklanjaju konceptualnoj umjetnosti, turističkoj umjetnosti, programatskoj umjetnosti, kompjuterskoj umjetnosti, nešto što je zaista tada bilo revolucionarno, te također jako apsorbiraju tu apstraktnu umjetnost, što možemo vidjeti recimo primjeru Igora Rončevića ili Josipa Manište ili također Julija Knifera iza mene. I vrlo je važno da zapravo ta jedna apstraktna nit koja se razvija tekom tih avangardnih pokreta nastavlja se sve do današnjih dana. Tako da kasnije u centralnoj dvorani možemo vidjeti apstraktno slikarstvo koje je zapravo stavljeno suprotno sa figurativnim slikarstvom u drugoj sobi u G2. Što se tiče G2 i figurativno slikarstvo, tu imamo više zapravo dubrovačke autore kao što su Maro Mitrović, zatim smo izabrali neka ranije radova koje do sada nisu bili viđeni od Lukše Peka, Josipa Škerlja i Milovana Stanića, dok za apstraktnu umjetnost tu imamo umjetnost koja je na tragu nekog, možemo tako reći, informela, poput Otona Glihe, Frane Šimunovića i Alberta Kinerta, ali i utjecaje američkog gestualnog, recimo, slikarstva ili tog apstraktnog ekspresionizma što vidimo u radovima primjer Cede Murtića, ali i današnjih suvremenih umjetnika poput Vatroslava Kuliša. I na kraju klasici moderne, među kojima su fascinantni portreti Bukovca i Medovića. Pa evo, zapravo na trećem katu u našem tom pogledu unatrag izloženi su redom, znači, dubrovački koloristi, potom u hodniku pleneristi, isto tako u središnjoj prostoriji izloženi su klasici zapravo hrvatske moderne umjetnosti, odnosno hrvatskog modernog slikarstva, i ovaj put zaključujemo zapravo u posljednjoj sobi s velikanima, znači i utemeljiteljima na neki način hrvatskog modernog slikarstva, znači Vlahom Bukovcem
Kovačićem i mladim Celestinom Medovićem. Tu su izloženi, znači, nekako smo htjeli komparirati i njihove pejzaže i portrete, s obzirom, jeli, da nekako Medović je zapravo isto tako i vrhunski portretista, premda ga uvijek gledamo kroz njegove prekrasne pelješke pejzaže, a za Bukovca isto se zapravo malo zna. Mi smo sretni da imamo u svojoj zbirci zapravo dosta tih malih pejzaža, intimnih, koje on radio više za sebe i gdje se stvarno ozbiljno hvatio tih proučavanja, znači, svjetlosnih fenomena, tako da smo, eto, nekako smo ih predstavili baš, znači, sa portretima i sa pejzažima. Što se tiče tog dolaska na treći kat, uvodi nas na neki način djelo Josipa Kolone, manje poznatog dubrovačkog slikara koji je dosta vremena zapravo živio u Napolju, ali evo, mi ga zaista puno imamo u zbirci. To je jedna zanimljiva serija, Jedan dan svjetlosti, gdje on na neki način proučava svjetlosne fenomene. Tako da u tom nekako mi smo izložbu nazvali Pogled u kretanja. Zaista smo je nekako u troje radili, stvarno je bilo jedno lijepo iskustvo. I nekako smo, evo, razno razna kretanja tu uzeli u obzir, tako da, recimo, čini mi se da je na trećem katu da je lijep zapravo taj moment da mi možemo gledati u tom nekakvom pogledu unatrag i razvoj tog pejzažnog slikarstva, osobito s naglaskom, znači, na dubrovački pejzaž, znači od tih pokrenutih, ekspresivnih, znači, kolorističkih pejzaža preko tih lijepih, smirenih, plenerističkih pejzaža, pa da onda zapravo ovog što sam spomenula, znači, i Bukovčevih pejzaža iz pariškog cvjetarskog perioda, isto tako i tih vrhunskih Medovićevih peljeških pejzaža punih svjetla i boje. Ova jedinstvena izložba, ili bolje rečeno šetnja kroz povijest umjetnosti na našem tlu, može se pogledati sve do kraja svibnja. Prate li naši sugrađani situaciju sa cijepljenjem? Kako komentiraju činjenicu da su mnoge europske zemlje stopirale cijepljenje AstraZenecom? Zašto Hrvatska nije? Kojim cjepivom bi se cijepili? Provjerila je Lea Pavlović. Ma ne pratim ništa. Pratim, ali nije, nemamo dovoljno pravi informacija da bi se mogli stručno izraziti o tom. A jeste li se vi cijepili? Prebolio sam. A kad bi morali razmišljati da se trebate cijepiti, bi li AstraZeneca došla u obzir? Bi sam obavezno, treba uzeti test antitijela, jer test antitijela i COVID, koji je u biti trombofiličan, i jedno i drugo, mogu izazvati trombozu. A mnoge su europske zemlje obustavile cijepenje. Zašto mislite da mi nismo? Mi nemamo dovoljno podataka da bi sad to napravili, a tu se malo prti i politika isporuke cjepiva Europi i ostale stvari koje mi objektivno ne znamo. A mislite li da tu igra činjenica upravo to što smo mi naručili najviše doza od AstraZeneca? Tad se nije znalo da se neće poštivati ugovor, jer ko je mogao sad predvidjeti da kad vi s nekim na evropskoj razini potpišete ugovor, ko može sad reći neće se poštovati, jer mislim, onda bi morao praviti penale i gluposti, neke priprema za neki sud, jesu li to radili, nisu, ne znam. Što će biti, ne znam. Pa, dijelom da. A jeste li se cijepili? Ako niste, bili se cijepili s AstraZenecom? Ne bi. A Hrvatska je naručila upravo najviše doza AstraZeneca. Mislite li da je to dio razloga zašto još nismo obustavili, ko mnoge europske? Sigurno da jest. Sigurno, i to mora biti dobar razlog, jer kako objasniti ljudima da bi ih trebalo cijepiti, jer se neće moći nikud ići, jer neće moći turisti dolaziti, neće se moći putovati, a naruče upravo tog cjepiva u najvećoj količini. Dakle, samo po sebi je jasno. Pa koliko mogu i koliko treba. A jeste li se cijepili? Ako niste, bili se cijepili s Astrom? Nisam se cijepio, a sad bili se cijepio, opet govorim, ne znam, ovisno da li čovjek ima izbora. E, ako je bilo stari pari. A mnoge su europske zemlje obustavile cijepljenje, pa mi nismo. Zato me čudi, jer znam da mi pušemo kako drugi, doprostite, da ne rečem grubo, pa me čudi da ne sjedimo njih. Šta je u igri? Mislim da je nešto u igri sad. E,
A činjenica da smo mi naručili najviše tog cjepiva, mislite li da to ima veze s time što ne obustavljamo još? Znate što, u svoj novo, nisam paranoičan, ali u svojoj situaciji ne vjerujem ni da je danas četvrtak, ne vjerujem. Jer mislim, to su prvo nećemo rusko nikako, sad jedan put rusko hoćemo, ali ne možemo dobiti, pa ćemo kinesko, naručili smo toliko toga, jer me pita se, logički, naručivanje cjepiva od bilo koga. Znači, naručivaš od neke multinacionalne kompanije koja ima svoje ingerencije, dakle pravne, znači ako ja naručim, ja ti moram dati neki polog automatski, ti imaš obvezu da mi to isporučiš, ako ne, plaćaš penale. E sad je tu, mislim da je tu velika igra. Jer mislim da nikome nije u interesu da primi polog, a da ne ispuni svoje, jer će sigurno tega pologa platiti 3 puta više. I da mi sad preskačemo s ovih na ono, ne znam, mislim da je tu malo velika igra na račun običnog naroda. Ali ne znam, mislim, to je moje subjektivno mišljenje sad. Da li sad u krivu nisam, ali mislim da bi se neko namučio da mi dokaže krivu. Jer mislim, ovo je, sve mogu opravdati pljačku, privatizaciju, ovo tamo, ali da mogu opravdati ovo što se čini narodu preko rednog cijepenja i ovako ovih igara, mislim, ne znam, sve te neke velike mjere gore, dole, na nikoga ne upirem prstom, ali mislim da je ovo žalostno. Da je ovo jednostavno žalosno i, jer uzmite vi, propustite, imam mamu 96 godina, nju bi trebao da pozove njezin, ajmo reći, obiteljski liječnik. Evo, do dan danas, niko. Šta bi ja nju trebao ko teško pokretnu vozi iz cijelog grada, prepostao gore, napreće, nosi ja ruka, mamu, da. Hoće da živje godinu, će da živje mene, o tom potom. Ali ako se držim onega kako oni govoru, jer to mi je najgore, moj pokoj otac je znao 100 puta reći, sinko, ako pituravaš, u prenesenom smislu riječi, neka 2/3 pitura ostaje na zidu, 1/3 može i pas. Zato ja govorim, dokle mogu lagati? Jer za mene je ovo poigravanje sa sudbinom naroda koji je propatio zadnje, ne znam, 3 decenije puno ili zadnja 3 stoljeća previše, mislim da je žalost. Jer opet sam rekao, ja bih samo postavio pitanje kad bi mogao doći u Sabor, znam da neću moći doći, a kad bi došao, da li bi iz njega izišao živ, 3 pitanja. Jesu li svi Hrvati, ili se bar osjećaju svi Hrvati, jesu. Bili sve učinili za Hrvatsku, bi. Da li bi radili za 3.500 kuna? Ne bi niko. I o čemu mi pričamo? Iako se moralno s nikim od njih ne bi izjednačio, niti bi radio njihov posao, moralno. Iako mi dinara treba. Ali mislim da je ovo žalosno za svaku kritiku. Svaka čast ima poštovih ljudi, ali ovo što se radi u ovakvom situaciji, u ratu sam mogao donekle shvatiti. Ali sad nema Srba. Sad nas nema ko, a more sabotira. Znači, sabotiramo sami sebe. Mislim da je žalosno. Vjerujte mi da mi nekad dođe sram sebi reći da sam Hrvat. Sebi. Ja ne bi, jer ne smijem se inače cijepiti, pa onda ne mogu uopće, pa imam neke alergije i bolesti, pa ne smijem. A Hrvatska još uvijek nije, poput mnogih zemalja, obustavila cijepljenje. Smatrate li to da je to zbog toga što smo naručili najveće količine AstraZeneca? A nije zato što mi nemamo nikad svoje mišljenje, nego idemo što nam EU naredi. Naš gospodin Plenković samo kad se može sastati sa svitom europskom, to je njemu najvažnije, a sad. Ali s tim cjepivom to je malo, kako bi vam rekla, ne znaju ni oni. Ima reakcija i od jednih i od drugih. I možda to je sve radi Engleza što su izišli iz one Evropske unije, pa im sad to se prepucavaju. Ko će vam to znati? To mi ne znamo ništa. Pratim i bojim se, jer ja sam imala trombozu i baš me strah. A jeste li se cijepili? Ne, još nisam, jer sam imala 2 operacije, tako da još nisam. No, nisam ni na red došla, u ostalom imaju prešnji. Znači, za vas AstraZeneca ne dolazi uopće? Ne. A mnoge europske zemlje su obustavile cijepljenje, zašto Hrvatska po vama nije? A vjerovatno dijele. Ne znam što, ali ja neću sigurno, a ja bi rađe Johnsona, zato što ima samo jedna vakcina i sigurna sam, proteze su mi od Johnsona, a on ne bi.